Problemi malih klubova po cijeloj Hrvatskoj, problemi uopće financiranja sporta, funkcioniranja sporta, dječjeg bavljenja sportom, infrastrukture, sve su to teme koje ćemo pokušati danas prorazgovarati i otvoriti barem kao pitanja sa našim današnjim gostima. Krenut ćemo sa reportažom kolege Šime Kovačevića, koji se boji da polako gubimo primat i najsportskije nacije, a njegov rodni Split najsportskijeg grada. Reportaža, pa ću vam predstaviti moje goste. Korona kriza uvelike utječe i na sportove, posebno male sportove. Mnogi sponzori otkazuju sva sponzorstva. Naime, nemaju novaca ni oni jer su u krizi, pa tako ne mogu ni dalje davati za male sportske klubove. Kao manji sport, u dvoranski ostali bez mnogo prihoda, međutim, zahvaljujući glavnom sponzoru i dalje guramo Riboli, tako da nadam se da će nas to spasiti ove sezone, ali mi smo kao klub napravili jedan jako dobar plan, tako da smo shvatili da će ova sezona biti izuzetno teška natjecateljski. Okrenuli smo se vlastitom pogonu i ona djeca koja bi dobila priliku možda za koju godinu već sada igraju u seniorima. Ali kažem, veliki je problem jer praktički djeca su na ulici. Naš klub se suočio sa korona krizom, padom od sponzorskih prihoda za čak 50%, što je uvelike otežalo daljnje poslovanje kluba, ali i funkcioniranje škole odbojke. Upravo iz tog razloga bili smo primorani uzeti stvar u svoje ruke, tako rekujući pokrenuti ovaj donatorski projekt koji smo nazvali Klub 1000. Klub 1000 je donatorski projekt čiji je cilj okupiti do 1000 malih, srednjih i velikih tvrtki kako bi se pristupačnim donacijama pomogli da klub nastaje funkcionirati kao i prije krize i kako bi ostao u vrhu hrvatske i europske odbojke, te kako bi slijedom toga škola odbojke nastavila funkcionirati. Puno su više problemi u kluba nego što je to vidljivo. Problem najveći je što smo izgubili zapravo mogućnost upisa nove djece. Zapravo sve osnovne škole su u Kaštelima zatvorene. Epidemiološke mjere su izuzetno ozbiljne i mi praktički smo ove godine izgubili neki 30-40% djece. Mi koji zapravo svaki mjesec upisujemo 5-6 klinaca, sad smo izgubili neki 40%. Inače, najveći su problemi ti što jednostavno djeca su prepuštena tehnologiji. Jednostavno tu tehnologiju trebamo ukloniti i djecu trebamo vratiti maksimalno na sportske terene. Što bi se inače kazalo, sportski duh mora biti na terenu. S druge strane, klub je u takvim nekakvim situacijama gdje u principu svaka donacija je dobro došla i moramo pripomoći našem klubu iz našega grada koji je najtrofejniji klub odbojkaški iz razloga da djecu ne zapustimo i da djecu ne vratimo na ulicu. Govorim zapravo u ime svih sportova ako mi je to dopušteno i slažem se sa svojim kolegama, stalno smo u kontaktu. Pokušavamo naći način i rješenje. Mnogi od nas treniraju sa djecom na ulici, doslovno na ulici, na plažama. Posebno u Dalmaciji vrijeme još uvijek to dopušta, ali kažem, to je kratkoročno rješenje. Dugoročno je naći nekakav zajednički plan kako djecu vratiti u dvorane uz stroge mjere, zaštiti njihovo zdravlje, ali im pomoći da treniraju i da se razvijaju. Problemi u ovo vrijeme su malo teški za naš klub. Izgubili smo mnogo sponzora i sredstava, ali klub se trudi osigurati što bolje uvjete i što bolji rad. Mi smo naravno zahvalni na tome i zadovoljni. Također imam stipendiju koja je skromna u ovo vrijeme, ali sasvim dovoljna. Pa realno, ako neki klub po meni godinu dana ne može trenirati sa vlastitim kadrom, izgubi puno djece, ugrožene su selekcije, egzistencija kluba, jer nije klub samo novac od sponzora, klub je i broj članova, broj natjecatelja. Ako to gubiš i ne može ti novac pomoći. Pojavio se još jedan veliki problem. Mnogi klubovi ove godine nisu upisali podmladak, tako da će u budućnosti nedostajati čitava jedna generacija sportaša.